rock and roll i Mad Men sviraju rockabilly rock and roll iz 50-ih. Naša varijanta rock and roll je rockabilly i rock and roll sa kraja 50-ih. Uglavnom manje poznate stvari kao obrade i naše autorske. Pa ja mislim da ovo je isto rock and roll u svakom smislu, ovo nije akustična glazba, ovo ima energiju, ima sve što rock and roll ima. Mislim to je, od toga je nastao sav drugi rock and roll. Ne razmišljamo o tome kao o nekom natjecanju, ali mislim što to znači, ono, bitno je ako imaš rock and roll band da sviraš, da to voliš, da u to vjeruješ i da, mislim, to je način života nama, osim toga što sviramo tu glazbu, to je jedan životni hobi, onako. Ja mislim da 10 godina